Šibenski obrtnici lani su pred kraj godine pokrenuli inicijativu o zatvaranju trgovina i radnji u Kalelargi u popodnevnim satima sve do proljeća. Međutim, nakon sastanka s gradonačelnikom Burićem, ipak su definirane mjere za olakšanje poslovanja onima koji posluju na području stare gradske jezgre. Razgovarali smo sa šibenskim obrtnicima o ovoj temi, evo što su nam kazali. Dakle, podržajem mjere ove gradske uprave, vlasti o smanjivanju komunalne naknade, odnosno ukidanju za vrijeme radova tu i smanjenju spomeničke rente. Čujem da će se osloboditi nekakvi nameti u smislu fita, plaćanja prostora, najma. Međutim, problem je sa privatnim prostorima, jer tu neće moći puno utjecati. A nije samo stvar u ovim radovima, tu stvar je i u tome da u ovom gradu više nema stanovništva i sve manje ljudi, sve manje stalnih stanovnika. To je problem ovog grada. Mislim da to nije dovoljno. Pola spomeničke rente, mislim da je to premali iznos, treba ukinuti cijelu rentu ili ništa, po meni. Promet je dosta opao, mislim da će ići još gore. Bojim se kako će uopće biti lito, zima je, na zimu smo naučeni da nema ljudi. Mislim da nama neće biti dobro i da će biti zatvaranje. Recite mi, imate li vi nekakve prijedloge kako bi se zapravo moglo tome stati na kraj da odumire zapravo stara gradska jezgra u ovom smislu, možemo reći obrtničkom? Nema, nažalost, prijedlog. Treba dovući ljude. To je ono što nikome izgleda jednostavno ne može uspjeti, pogotovo sada uz ovu poljanu, uz nemogućnost parkiranja. Centri radu, oni su jedini koji radi i mislim da će to tako ostati neko dogledno vrijeme. Ideja jednog obrtnika s kojim smo telefonski razgovarali bila je preseljenje svih vitalnih državnih službi u centar grada, jer se na takav način dobije ogromna cirkulacija ljudi koji ostaju u gradu na kavi i šetaju po trgovinama. Sutra bi na gradskom vijeću trebale biti usvojene mjere za zapravo podizanje života stare gradske jezgre. Vi radite u staroj gradskoj jezgri, nalazimo se u vašem kafiću. Kako je kod vas stanje? Hoće li te mjere vama pomoći? Pa ja mislim da su oni već odavno trebali o tome raspravljati, a ne tek sada kad su radovi još od lita. Znači, oni prije nego što su počeli sa radovima, trebali su nama na neki način, a ne sad već nakon 6 mjeseci, znači da to odugovlače. Mislim da bi trebali smanjiti bilo šta da nam pomognu, jer se stvarno osjeti, pogotovo u popodnevnim satima. Se osjeti na prometu, ljudi se nemaju gdje parkirati. Hoće nam nakon toga biti bolje, nakon što se napravi poljana, vidit ćemo. Znači, to trebaju definitivno već od jučer da nam pomognu, ne da pričaju kako će nam pomoći. Eto. Spomenička renta u staroj gradskoj jezgri bit će prepolovljena, najam štekata od studenog do travnja u Kalelargi i Masnoj ulici neće se naplaćivati, a poduzetnici iz tog dijela grada bit će oslobođeni plaćanja komunalne naknade za vrijeme trajanja radova na poljani.